Zašto se neki ljudi prvi put istinski zaljube tek kasnije u životu? Napisala i pročitala Nika Boneti. Što ako ljubav u 50-ima nije kasna ljubav, nego prva u kojoj čovjek stvarno vidi sebe i drugu osobu? Možda najdublja ljubav ne dolazi u 20-ima, nego tek kad čovjek dovoljno puta bude slomljen da napokon zna što ljubav nije. Način na koji volimo. Ono što tražimo u ljubavi ne ostaje isto tijekom života. Ljubav nam je važna u svakoj životnoj dobi, ali razlozi zbog kojih biramo partnera se mijenjaju ovisno o zrelosti. Jer kako sazrijevamo, ne mijenjaju se samo ljudi koji nas privlače. Mijenja se način na koji volimo. Mijenja se i ono što prepoznajemo kao ljubav. U 20-ima biramo srcem koje tek upoznaje sebe. U 30-ima tražimo partnerstvo i zajedničku budućnost. U 40-ima počinjemo razlikovati ono što želimo od onoga što nam stvarno treba. A u 50-ima mnogi više ne traže savršenu ljubav, nego odnos u kojem mogu napokon biti ono što jesu. Tako mnogi ljudi tek u drugom dijelu života prvi put ulaze u odnos bez idealizacije. Kad prestane potreba da nekoga spase ili promijene. Kad prestane potreba da budu spašeni ili da se radi nekoga mijenjaju. I upravo zato ta ljubav može biti snažnija nego ikad prije. Što se promijeni nakon 50. Ljudi više ne traže samo privlačnost. Traže mir uz nekoga, emocionalnu zrelost, lakoću razgovora, poštovanje, sigurnost, osjećaj doma. Nekoga tko vidi i čuje moje potrebe. Ali najvažnija promjena je to što u tim godinama čovjek već zna koliko život može boljeti. Do tada je već prošao gubitke, razočaranja, možda razvod, usamljenost, izdaju ili godine emocionalne gladi. I zato više ne traži samo kemiju, uzbuđenje, zaljubljenost i onaj osjećaj da ga je netko oborio s nogu, nego istinitost. Stvari se kompliciraju jer mnogi nose uvjerenje. Za mene je sad prekasno. Ili sve dobre osobe su već zauzete. Ili ko bi mene sada izabrao. A istina je često suprotna. Mnogi ljudi u 50-ima postaju emocionalno najprivlačniji upravo zato što više ne igraju igre. Znaju razgovarati, znaju cijeniti vrijeme, znaju koliko vrijedi nježnost. I više ih ne impresionira površina. Ljubav nakon 50 često izgleda drugačije. Možda neće biti dramatična. Možda neće imati leptiriće kao s 20. Ali može imati nešto vrijednije. Mir u tijelu, osjećaj sigurnosti, tišinu bez nelagode, bliskost bez dokazivanja i ljubav bez iscrpljivanja. I puno ljudi tek tada prvi put žive u odnosu kojem ne moraju stalno zasluživati ljubav. Posebno težak dio. Ljudi koji dugo nisu bili voljeni, često više ne znaju primiti ljubav kad se pojavi. Sumnjaju, povlače se, traže što nije u redu. Jer je mir nepoznat živčanom sustavu naviknutom na kaos. Zato ljubav u drugom dijelu života često traži hrabrost. Ponovno otvoriti srce, vjerovati nakon razočaranja,
pustiti nekoga blizu sebe, prihvatiti da još uvijek zaslužujemo nježnost. Nakon svega, u 50-ima više ne tražimo nekoga da nam pomogne da se sredimo. Tražimo nekoga s kim možemo biti više svoji. I upravo zato te ljubavi često imaju manje iluzije, ali više dubine i snage. Možda nije kasno. Možda tek sada znate što tražite. A ako imate priču o ljubavi u 50-ima, voljeli bismo je pročitati.